Zdrav svima. U današnjem videu ćemo prikazati kako u programu Strakon možemo dodati mreže koje nisu u bazi podataka. Njemačka koristi ove sve mreže koje su prikazane u ovim tablicama, međutim, ukoliko vaša država i vi sami koristite neke mreže koje trenutno nisu u njihovoj bazi, iste možete dodati. Također, ukoliko želite promijeniti ime mreže i neke specifikacije poput širine mreže koja može varirati od 215 do 230 cm, to isto u postavkama možete promijeniti. Zatvorit ćemo ovaj skočni prozor i otićemo iz 3D Cube modela u 2D model, odnosno na same nacrte. Otićemo na dio Settings, Administration i na dio Reinforcement, odnosno armatura, na dio meshes, odnosno same mreže. Ovdje vidimo novi skočni prozor gdje je zapravo s lijeve strane definirano ime mreže, a za tu mrežu desno u velikom prozoru sve te karakteristike. Dovoljno je da vi definirate samo preklop, ime mreže i dužinu i širinu mreže kako bi crtali u programu, međutim ukoliko želite vi možete definirati sve parametre poput samih šipki, poput razmaka šipki i slično. Zatim na kraju dolje možete vidjeti da možete postaviti cijene po mreži i slično, međutim dovoljno je da definirate neke određene sitno parametre kako bi vi mogli izvršiti crtanje samih mreža. Ovdje ja najviše koristim zadnje tri mreže, Q335, Q283 i Q385, tako da sam dodao te tri mreže za sebe bez zadnjeg slova B na samoj mreži. Ako ćemo želimo zapravo dodati na primjer Q503 mrežu koja trenutno nije u bazi, mi ćemo dodati novu mrežu i stavit ćemo Q503. Ja ću samo promijeniti neke parametre da vidite kako to radi i kako se ta mreža na kraju usvoji. Međutim, vi ako želite možete primijeniti sve parametre. Stavit ću tipa da je 600 puta 215. Stavit ću ASL i ASQ 5,03 cm. kvadratni po metru dužnom i stavit ću još samo težinu i preklope, a ostalo neću definirati radi vremena. Teška je 106 kila i 8 kila po metru kvadratno. Overlap ćemo ići kao 50 puta fi i to je nekih 40 cm. Također, ovdje kasnije možete definirati dijametar samih šipki, razmak između šipki i slično, međutim, ono osnovno smo mi zapravo usvojili, čisto da vam prikažemo da u programu sada imate zapravo novu mrežu i ako odemo na dio postavljanja mreža, na neku novu ploču, vidjet ćemo kako se mreža Q503 koju smo dodali u našu bazu podataka jednostavno spremila. I zapravo ta baza podataka vam ostaje ista i bit ćete u sljedećim projektima tu mrežu zapravo imati za stalno. Vidimo kako smo bacili u gornju i donju zonu mreže koje su suprotni smjerova i vidimo kako zapravo u našoj bazi sada imamo novu mrežu Q503 koju smo dodali i tako možete dodati sve mreže koje vam nisu trenutno u bazi.